Danas testiramo jedan vrlo neobičan uređaj za današnje vrijeme. On se nalazi u ovom koferu, a vjerovali ili ne, radi se o gramofonu. Zvuči retro, što i je, no međutim ima neke modernističke karakteristike i vrlo zanimljive stvari koje može odraditi. Sve ću vam pokazati u današnjem videu. I evo ga, ponovo smo zajedno u novoj video recenziji na portalu računalo.com, odnosno u našem YouTube kanalu. Moje ime je Božidar Komarić, to već znate, a danas ćemo se družiti uz ovaj koferić koji u sebi sadrži neke vrlo, vrlo zanimljive stvari. Dakle, radi se o jednom klasičnom gramofonu, ali napravljen na moderan način jer ima i neke modernističke dodatke koji će vam se sigurno svidjeti. Ovaj uređaj me zaista toliko zaintrigirao, toliko mi se svidio, tako da sam odlučio obući svoju retro košulju kako bi bio, evo, u skladu sa ovom recenzijom i što vjernije vam prikazao njegove mogućnosti. Kao što vidite, i sami kofer bijele boje, imitacija kože je sa metalnim ovim ovako dijelovima. Sa stražnje strane ovdje ćete pronaći one standardne stvari koje vam trebaju. Dakle, ulaz za struju i to je 5 V i 1 A. Dakle, samo sa 5 W se napaja ovaj uređaj i ovo je izlaz, odnosno out, line out, što znači da na ovaj uređaj možete spojiti i vanjski zvučnik. S prednje strane, kada već spominjem zvučnike, ove dvije crne točke, to su u stvari zvučnici, ručka za nošenje, naravno ovaj kofer je u stvari osiguranje kako ga ne bi oštetili, i kopča s kojim se otvara ovaj uređaj. Inače, on dolazi u ovakvoj kutiji, a kao što vidite i sami na kutiji, radi se o firmi Lenco, a inače se radi o modelu TT11, i evo on ovako izgleda, kasnije ću vam pokazati u koferu. Ono što bih htio reći na početku ove retro priče, a to je da čim spomenemo gramofon, dakle, vraćamo se 20, 30, 40, 50 godina iza. Inače, Lenco kompanija je vrlo poznata, radi se o nizozemskoj kompaniji koja je trenutno, dakle, u nizozemskom vlasništvu jedne korporacije, no oni audiofili, oni će se uvijek povezati na jednu švicarsku firmu, što je u stvari točno, jer se radi o jednom bračnom paru iz Švicarske koji je 1946. godine osnovao kompaniju Lenco, a koja naziv je nastao iz kombinacije njihovih imena i prezimena. Vrlo zanimljiva je zato što je muž u tom bračnom paru je oduvijek volio audio tehnologiju, oduvijek je htio napraviti nešto bolje, nešto više. Priča se u stvari vraća još u 25. 26. godinu prošlog stoljeća, no međutim ona baš prava priča o Lencu je krenula 45. godine. Tako je nastala ova firma, oni imaju puno modela, malo sam istražio što se tiče te kompanije, da li imaju nekih drugih modela i kod nas u Hrvatskoj za kupiti, zaista ih ima. Kada vam kažem cijenu ovog uređaja, past ćete na dupe, no o tome ćemo nešto kasnije. Idemo mi otvoriti i vidjeti kako on izgleda iznutra. Dakle, evo, to je ta kutija, odnosno koferić, i kada ga otvorimo, evo, u stvari ovako ću napraviti, i kada ga otvorimo, tu je taj gramofonski uređaj. Evo, dakle, vjerujem da ga vidite svi dobro i pokušat ću još opisati malo neke dijelove. Evo, dakle, ovdje se stavljaju ploče, za oni stariji svi koji ovo gledaju će sigurno znati jako dobro o čemu se radi. Ovdje se stavljaju ploče, ovdje se nalazi ova, dakle, polugica na kojoj se nalazi dijamantna igla koja i svira ploče, da tako kažemo. I tu su neki ovako dodaci, dakle, ovdje je jedan potenciometar koji prebacujete sa 33, 45 i 78, što znači to je broj okretaja u minuti, ovisno koju ploču imate, i o pločama ću nešto vrlo brzo. Ovaj potenciometar za paljanje uređaja i pojačavanje zvučnika ovih prednjih, i ovaj potenciometar je u stvari govori koji izvor koristite. Fono je za gramofon, line in, to znači da možete ubaciti i vanjski izvor, i BT, to je onaj modernistički dio BT. Ako vas podsjeća na Bluetooth, onda ste u pravu, zaista ovo je Bluetooth, i ovaj uređaj, ako ne slušate gramofon, možete koristiti kao Bluetooth pojačalo, spojiti na mobilni uređaj, to ću isto pokazati, radi savršeno. I ovdje dolje, tu se nalazi ulaz za slušalice, tako da ako želite spojiti slušalice, možete i to napraviti. Dakle, kao što vidite i sami, vrlo zanimljiv uređaj, zaista ono kada sam
počeo testirati, u stvari kada sam dobio prijedlog da testiram ovaj uređaj, naravno kroz glavu mi je proletjelo pa kome to treba, no međutim odmah ću vam otkriti tajnu, ovaj testni uređaj ću definitivno zadržati jer je toliko dobar, zanimljiv, retro i lijepo izgleda, a cijena mu je fantastična, tako da jednostavno sam rekao sam sebi moram to zadržati. Ok, dvije funkcije ću vam sad pokazati u nastavku. Prva funkcija je naravno kako svira i kako radi gramofon, kako se to pokreće, a nakon toga i kako radi Bluetooth funkcija. Evo u stvari, brzo ću vam ovako pokazati. Naravno, uređaj prvo treba spojiti u struju. Ovo je ispravljač koji dolazi uz ovaj uređaj, pa ćemo ga odmah ispojiti u struju. Rekao sam već 5 V i 1 amper i ovdje sa stražne strane, ovdje ćete vidjeti, dakle ovdje je rupica i operacija je izvršena, dakle on je spojen na struju. Sada ću vam pokazati kako radi Bluetooth. Sve što trebate napraviti je na svom pametnom telefonu uključiti Bluetooth vezu. Dakle, što se tiče uparivanja uređaja preko Bluetootha, pronaći ćete ga pod nazivom dakle, TF11. Dakle, pod ovim nazivom ova plavi dio. Dakle, on se sada spojio sa ovim uređajem. Sve što treba napraviti je pokrenuti neku glazbu. Evo, otići ćemo na YouTube. Evo, pokrenut ćemo neku muziku. Evo ga. Dakle, Sandstorm. Evo, dakle, muzika se čuje i povezan je dakle, na Bluetoothu, odnosno mogu povezati bilo koji audio izvor i slušati ga na ovom uređaju. Kako radi gramofon, to je ona zanimljivija stvar. Kako bih vam to pokazao, nabavio sam nekoliko gramofonskih ploča, nekakvih klasika koje sam izvukao od svojih roditelja i idemo vidjeti sad kako radi gramofon, odnosno kako se postavlja ploča na gramofon. Mnogi mlađi slušatelji to nisu vjerojatno nikada vidjeli. Ok, idemo mi sada zasvirati prvu ploču. Dakle, prvo što trebamo napraviti je prebaciti na fono. Tada će se upaliti ova crvena lampica koja nam govori da se radi o aktivaciji gramofona. Stavit ćemo jednu long play ploču, dakle na nju mogu ići singlice, ovakve manje ploče. Evo, pokazat ću, dakle singlice ili ove velike ploče, long playke, poznate, popularne. I što trebamo napraviti, provjeriti brzinu, long playke idu na 33 okretaja u sekundi, 45 to su singlice, a 33 je. Trebamo skinuti zaštitu ovu sa ove dijamantske stereo igle, skinuli smo zaštitu, dakle ovo smo već otkačili, postoje dva načina, sad možete dakle sa ovom tu polugicom stavljati iglu, ako niste sigurni, i spuštati je prema dolje, ili možete ručno, dakle ja sam već dovoljno siguran i dakle ovako ručno mogu prebaciti se odmah na ploču, staviti, ona će početi lagano puckati, malo ćemo pojačati i trebalo bi zasvirati. Evo ga, to je to. Evo, dakle, ploča svira kroz ove prednje tu zvučnike. Evo, dakle, još ću malo pokazati. Evo, dakle, kroz ove prednje zvučnike ploča svira. I to je to. Uključili smo retro uređaj koji radi. Evo ga. Vraćamo iglicu nazad, ploča se zaustavlja i cijela procedura je završena. Tako se, evo, može slušati ploča. I evo ga, pokazali smo kako radi ovaj gramofonski uređaj koji dolazi u ovoj kutiji, dakle Lenco TT11 model. Vrlo zanimljiv u ovom retro, vrlo elegantnom i lijepom koferu za nošenje. Ono što mi se sviđa kod ovog uređaja to je da ne morate ga čak ni slušati, nego samo da ga postavite kao neki izložbeni primjerak ili nekakav ukras u stanu ili uredu, već će privlačiti pažnju i poglede, mnogi će vas pitati o njemu sve što ih zanima. Sigurno vas zanima i cijena, ono što nisam spomenuo, a cijena je zaista, zaista fantastična. U prvom trenu sam pomislio kako ovakav uređaj, mali, kompaktan, bi trebao koštati nekoliko stotina eura, možda 1500, 2000 kuna, možda i više. Ali kada sam saznao od mog kolege Marina iz MikroTeam web shopa kako ga oni prodaju za manje od 500 kuna, dakle manje od 500 kuna možete dobiti ovaj gramofon koji je istovremeno i Bluetooth pojačalo na koje možete spojiti pametni telefon, možete spojiti vanjske zvučnike ili možete spojiti u inline, dakle nekakav vanjski uređaj za sviranje i slušati na ove zvučnike. Dakle, kombinacije su razne, ovo je
Rekao bih multifunkcijski uređaj, ne samo gramofon koji može poslužiti za puno, puno toga i jednostavno toliko mi se svidio da ja ovaj testni primjerak ne vraćam, moram ga imati u svojoj kolekciji, odnosno u našem novom uredu gdje će zauzeti svoje posebno mjesto, a i povremeno ću poslušati koju ploču. U stvari sljedeći zadatak koji mi je otići na Hrelić i pronaći za par kuna hrpetinu ploča nekada popularnih poznatih koje ću svirati na ovom gramofonu Lenco TT11. Još jednom ponavljam, Micro Team web shop, manje od 500 kuna možete ga nabaviti. I eto, to bi bilo to. Uskoro se vidimo u nekoj novoj video recenziji, video prilogu, a ja sam sa posebnim guštom i zadovoljstvom testirao ovakav jedan retro uređaj koji mi je, a moram priznati, prirastao srce. Vjerujem da će i mnogima vama, mnogi će ga poželjeti i kupiti i vjerujem da će vas vjerno služiti jer imate i jamstvo, odnosno garanciju 24 mjeseca, tako da uživajte u retro stilu, u pločama, u onim starim dobrim stvarima uz Lenco TT11.